Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah. U ime Allaha dželešanuhu odlučio sam da uzmem ovo djelo uvaženog imama Ibn Qayyim al-Jawziyje, prevedeno na naš bosanski jezik, da prenesem audio, odnosno video izdanjem sa iskrenom namjerom da se koriste slušalci ovog mog kanala. Allah vam podario svaki hajr, aba svijeta. Pred nama je knjiga, to je prvi tom, stepeni duhovnog uzdizanja na putu ka Allahu. To imamo predgovor izdavača. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog samilosnog. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Hvala neka je Allah koji svome robu objavljuje knjigu, i to ne iskrivljenu nego ispravnu, da teškom kaznom koju će on dati opomene, a da vjernike koji čine dobra djela divnom nagradom obraduje. Njega hvalimo, neka je uzvišen, i u njega vjerujemo. Njemu svako dobro pripisujemo, njemu se od zala duša naših i loših postupaka naših utječemo, te započinjemo onim što je dobro. Pred nama je sada knjiga Putevi pobožnih, između stupnjeva tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo. Imama iz ranih generacija, priznatog učenjaka Ibn Qayyim al-Jawziyje. Ova se knjiga bavi tematikom islamskog vjerovanja. Treba spomenuti da je vjerovanje u ovom periodu iščeznulo iz muslimanskih srca, vjerovanje koje je čvrsti temelj islama, čijim nam se očuvanjem i istinskim prihvatanjem ispravnih osnova ostvaruje Allahovo, neka je uzvišen, zadovoljstvo i na dunjaluku i na ahiretu. Njegovo je zadovoljstvo prvenstveni cilj svakog vjernika na ovome svijetu. Upravo ovaj imam Ibn Qayyim al-Jawziyje objašnjava nam putem plemenitih kuranskih ajeta osnovne teme ovog djela, istinska značenja vjerovanja i ispravne temelje ibadeta, tako što ih je sakupio na jedan jedinstven način kroz dragocjeno putovanje koje je nazvao Putevi pobožnih, djelo načinjeno u 3 toma. Ibn Qayyim pobrojao je stupnjeve kuranske poruke tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo, definirajući svaku posebno, kao što su na primjer stupanj ljubavi, stupanj straha, stupanj nade, stupanj težnje itd. Pojasnio je stepene svakog stupnja pojedinačno i vrste koji se nižu pod tim naslovom, poprativši ih vrijednim napomenama i obiljem diskusija koje zajednički određuju zdrave okvire ispravnog vjerovanja. Tema je knjige podrobno obrađena i nije ostavila prostora bilo kakvoj negativnoj kritici. Uz sve to Ibn Qayyim rahmetullah alejh ukrasio je svoje djelo novitetima i mudrostima koji su bili neizostavni i kroz koje je iznio vlastite ideje i stavove u oblast islamskog vjerovanja. Upozorio je na mnoge probleme koji su bili uzrok njegovog nestanka i srca. U svemu navedenom potpuno se pridržavao Allahove knjige i suneta, ispravnih stavova sahaba i tabi'ina, neka je Allah svima njima zadovoljan. Naša izdavačka kuća, slijedeći uhodani metod izdavanja tradicionalne islamske literature i vodeći brigu o njoj u službi islama i uzdizanja Allahove riječi, donosi vam ovo dragocjeno putovanje nakon što je uradila sve potrebne pripreme kako bi ovo djelo ugledalo svjetlo dana u novom ruhu, lakše pojmljivom i pristupačnijem čitaocu. Nadamo se da smo uspjeli u ovoj našoj nakani, a Allah je upoznat sa svakom našom namjerom. Hvala pripada Allahu. To je za početak predgovor izdavača. Molim Allah dželešanuhu da nagradi sve oni koji su učestvovali u izdavanju ovih vrijednih islamskih štiva. Allah zagradi svakim dobro na izvornom vremenu. U narednom periodu, inša Allah, truću se da
prenesem znanje iz ove knjige vama u ime Allaha. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.